I pozdrav svima, vi gledate kanal Agrokladar. Ako ste malo zainteresirani u poljoprivredu ili poslovnom svijetu, onda trebate nastaviti gledati i ovaj video. Ostavite like i pretplatite se na kanal. Znači, kupili smo novi traktor, Massey Ferguson 294S. Ima 75 konja, proizveden je 1985. godine, imam prednji otvorivač, ovdje ima korpu, korpa mu nije nešto velika, ali nama će poslužiti za ono što nam treba. Znači, traktor ima 75 konja, proizveden je 85. godine, nema prednju vuču, ima hidraulični volan, motor je Perkinsov. Ima 3000 radnih sati. Nigdje ne pušta ulje. Ni ne dimi previše. Ovdje imamo šraf koji samo skinemo u haubu. I to mi se vrlo sviđa zato što samo jednim šrafom se skine cijela haubu, ovaj dio. A za razliku od DMT-a koji mora sad šraf slivat nekih 5 šrafa dolje, gore, gore i ima i puno. Ovaj utovarivač nema one tu cilindre koje bi korpu nakrenuli, on je tu na sajlu. Možda u budućnosti ili kupimo drugi traktor u sljedeći godina. Možda kupimo drugi traktor sa isto sa utovarivačem. Za sad će nam i ovo služiti, vrlo sam zadovoljan traktorom do sad kako se pokazao. Znači, traktor je prefarban. Znači, ovo je druga farba. Mi smo mu treći vlasnici. Ima pomoćni cilindri hidraulike, to da brže diže hidrauliku. I da može i teže stvari podići. Ovdje imamo ručicu koja je za podešanje kardana za 540 i 1000 obrtaja. Znači, ovdje je na 540 i onda se ovdje pomakne na 1000, se ne znam zašto neće. Evo ga. Znači, sad je na 1000 i sad je na 540. Ovdje imamo priključke za hidrauliku, priključak za prikolicu. Ovdje imamo priključak, znači ovo nije niš stregano. Ovo ne znam šta je, to su neki lanci, ovdje nešto nacrtano. To vada kao da se podmetne pod kotač, ne znam šta to točno je. Ima led svjetla. Ovdje je moj rezervoar. Ima potrnicu, znači može se i dolje staviti, ovdje gore se može podesiti. Gume su mu još njegove originalne, to znači da baš traktor nije puno radio. Na gume se još može uvoziti. Čovjek od kojeg smo kupili rekao nam da je on bio u blatu u šumi i da je izašao zbog ovog, ovo mu malo i pomaže. Ovo tu onak dok uđe u blato, znači i to mu malo onak pomogne. Znači, motor je suh, nigdje nema ulja da curi. Sve je u redu. Otvorivač dobro diže i brzo diže. Znači, odlično. I gore ima svjetla. Idemo u kabinu. Znači, ono su u kabini. Evo, ima 2911 radnih sati. Ovaj tu poklopac nemamo od ovih tu osigurača. Ove žarice sve rade. Ove tu dvije žarice ne znam što služe. Ako znate, napišite u komentar. I ove tu žarice rade. Ove tu dvije dok date kontakt. Ima grijanje i hlađenje. Znači, ovo se ovak da otvori sve ovi. Ima ovu tu tekućinu za pranje stakla, to još trebam shvatiti kako to radi dok sisnete. Onda samo počne zujat.
Evo, čujete da zuji, ali ništa se ne događa. Ovdje se pali klima. Ovdje je brisač. Znači, to radi. Imamo ovu tu žarulicu koja ponekad radi, ponekad ne, ali uglavnom radi. Ovdje se pale svjetla prednja. Ovdje se pali zadnje svjetlo. Ova gornja. Ja, dva mjenjača. Znači, ovdje su mu rekverc. Znači, ovdje ima rekverc, radnu, sporu i brzu. Ovdje ima prvu, drugu, treću, četvrtu. Ovdje je ručna. Ovdje je ručni gas, ovdje je za hidrauliku podizati i spuštati, ovdje je za otvorivač, ova tu ručica i ova tu ručica ne znam čemu služi, to nije ni vlasnik prošli zna, zato što on malo radi s traktorom. Ovo tu je propelera, ovo je prozor se daje otvoriti. Ovo je tu također se da otvoriti, ovdje imamo sjalo za dodatnu osobu. Šajba zadnja se isto da otvorit. Ovdje se uključiva kardan i na ovu tu ručicu dok potegnete prema gore. Ovdje su žmigavci, ovdje je za gašenje, ovdje je upaljač. Ovdje imamo dodatne pretince, imamo tak reći. Ovdje isto imamo za mobitel staviti ili tak. Znači traktor je u vrlo dobrom stanju. Sve radi, trebam promijeniti brisač, malo loše briše. Ovdje traktor je u odličnom stanju. Traktor jedino nema kompresor i ima mali anšlag. Ali nekak ćemo se snaći, možda u budućnosti kupimo neki bolji traktor. Ovdje imamo ručicu za ono silo poteze, znači da se kurpa okrene. Planiram napraviti vile za otvorivač, znači da mogu i bale prevoziti, rolobale. Ovdje imamo prekidač za sva četiri žmigavca, ovdje je za radno svjetlo i za ovo tu. Znači traktor je u stvarno dobrom stanju. Ovdje imamo blokadu. Ovdje je nožni gaz. Kočnice, kao što vidite ni papučica od kočila nije previše istrošena. Znači traktor je u stvarno dobrom stanju. Ovdje gore mi se neće najbolje zatvoriti ovaj tu poklopac gore. To trebam složiti one cilindre, ono hidraulično ili na zrak, ne znam na što je. Znači to trebam složiti onda se to može normalno zatvorit, valjda ide malo pobjedno ili nešto se dogodilo, ali neće se uglavnom dobro zatvorit. Ali traktor je u dobrom stanju. Sit se može podešavati napred nazad. Znači napred i nazad može ići. Može se po kilaži podešavati ovdje. Ovdje se naslon podešava naprijed nazad i znači traktor je u odličnom stanju što se mene tiče i vrlo sam zadovoljan traktorom, retrovizori i to je bila recenzija traktora. Bit će videa, prošli tjedan nisam snimio video zato što kiša je pala, znači prošli tjedan sam kupio traktor i onda sam trebao snimiti, ali kiša pala i nisam uopće mogao snimati. Ovdje imamo pokazivač za gorivo. To radi. I pokazivač za temperaturu, to isto radi. I znači traktor je u stvarno dobrom stanju i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ostavite like i pretplatite se na kanal.